Nakon što je u srijedu prva potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova Vesna Pusić obišla tranzitni kamp u Slavonskom Brodu, danas je isti obišao i ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina. Pogledajte što smo zabilježili. Osim za izbjeglice, pitamo se hoće li novi kamp u Slavonskom Brodu idućih tjedana postati i tranzitnim centrom za političare. No, vratimo se temi. Kako je istaknuo prilikom posjeta kampu ministar Jakovina, Hrvatska je u ovoj migrantskoj krizi pokazala profesionalnost i humanost prema ljudima koji su prisiljeni otići ne samo iz svoje države, već čitavog kontinenta. To su ljudi koji žele zapravo samo u tranzitu što bolje, u što humanijim uvjetima proći kroz Republiku Hrvatsku, otići na one krajnje destinacije zapada, odnosno sjevera Europe, i tu moramo se pokazati kao ne kao dobri domaćini, nego kao država koja je dorasla zadatku. Nitko ne može ostati ravnodušan, kaže Jakovina, kada vidi djecu i trudnice u nehumanim uvjetima. Ne vidim ni jedan razlog da jedan ovakav objekt na periferiji grada u industrijskoj zoni se ne bi uredio za jedan tranzitni centar u kojem će ti ljudi imati tih par sati ili maksimalno par dana dok su tu puno humanije uvjeti. I dalje nije poznato kada će kamp biti spreman za prihvat prvih migranata. Radovi su u tijeku, a o datumima kada će biti, ćete na vrijeme biti obavješteni. Sve službe, sve institucije maksimalno profesionalno ovdje rade. Od komunalnih poduzeća koje osiguravaju sve one tehničke uvjete da bi ovdje bilo maksimalno dobro posloženo sve što treba, su tu na terenu, radi se zbilja odlično, čak i vrijeme odgovara, nema padavine, nema kiša. A čini se da je svanulo i kad su u pitanju hrvatsko-srbijanski odnosi. Naime, danas su hrvatski i srbijanski ministri unutarnjih poslova postignuli dogovor. Osim što će srpska policija biti više angažirana u pravljenju reda među izbjeglicama prije njihova ulaska u RH, uspostavom novog tranzitnog centra u Slavonskom Brodu, izbjeglice će tamo stizati direktno vlakom iz Šida.